idem ja samo srednja vrata otvoriti da imate više sjeća. Sjećine festivali. Znamo. Ovo nije u džiru i svugdje gdje imate ovo prekriženo zakonom strogo zaštićene vrste. Ja dođem tamo u neki restoran, evo auto. Doris, drago mi je. Doris. Zapravo pravi razlog zašto Periska izumire. Učivo zato što ljudi vade iz mora, ali zapravo je znači oni unose sa sobom balastne vode. Ovo mi pedo. Evo danas smo u izložbi, stacionirani smo na Šibenskoj rivi, imamo cijeli tjedan turu po Šibensko-kninskoj županiji. Ovdje smo od 10 sati do 8 navečer, ja se nadam da će nas puno posjetitelja posjetiti i vidjeti 225 eksponata, pomno odabranih najljepših vrsta iz Jadranskog mora, od kojih su neke vrste i zaštićene, konkretno puž bačvaš, inače najveći sredozemni puž, i recimo periska kao najveća mediteranska školjka koja znamo da izumire. Tako da evo, vjerujem da će ljudima biti atraktivno vidjeti i nešto novo naučiti i zapravo po ovom sunčanom vremenu iskoristiti šetnicu da malo i nešto nauče. A mi ćemo vrlo rado objasniti sve što ih zanima. A bačvaš nam je najveći puž, to si zapamtite. Može? Vidimo kako je velik, jel da? Bolje pogledat koja nam je razlika između njih. Vidite ovog raka. Dolje nam je ovaj rak sa. Što je izronio? Periska? Periska, jel smo čuli nekad za perisku? Nemam.